Dobar dan. Bok. Dobar dan. Bok. Dobar dan. Bok. Dobar dan. Bok. Hvala. Oprostite. Hvala. Oprostite. Hvala. Oprostite. Molim vas. Živjeli. Molim vas. Živjeli. Molim vas. Živjeli. Doviđenja. Koliko košta? Doviđenja. Koliko košta? Doviđenja. Koliko košta? Molim račun. Gdje je kupaonica? Molim račun. Gdje je kupaonica? Molim račun. Gdje je kupaonica? Hrvatska.